Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege zastupnici. Žali Bože novca. Žali Bože novca. Nemam drugih riječi kojima bih započeo ovo petominutno obraćanje u Hrvatskom saboru. 32 milijuna kuna ulupano je u ovu brošuru od 142 stranice, od kojih kad odbijemo grafove i ove neke vizualne prikaze, ostaje upola manje. A i to što ostaje svodi se na nekakvu kompilaciju ranijih lista dobrih želja, sve skupa je garnirano floskulama i euronskim novogovorom u kome je sve puno izazova, vizija, a nove hit riječi su otporno i nisko ugljično. Pa čitamo i o otpornom turizmu ili o nisko ugljičnom turizmu. Ima tu i razboritih stvari koje su zdravorazumske i jasne svakom stručnjaku s odgovarajućih područja, ali to je otkrivanje tople vode, stvari koje više manje svi govore već 10, 20 ili 30 godina. Ukratko, kanistar tople vode naplatili ste 32 milijuna kuna. Svaka riječ košta 100 eura. Okruglo, kao sveto pismo, reklo bi se da i svake riječi Bog progovara. Ova strategija bi bila više niskougljična da ste manje plandovali po Dubrovniku, Zadru, Opatiji ili Svetom Martinu na Muri za neupućene riječi o krasnim toplicama, mozgajući otkrivanju tople vode. A tamo se održavali i seminari, i sastanci, i radionice, što sami navodite. Čemu svi ti radni timovi, silni sastanci, vikendi, konzultanti? Sve skupa i ovo kad se zbroji, opet mi nije jasno kako se došlo do 32 milijuna kuna. U ovoj zemlji ima ljudi koji rade za 3200 kuna. Ova strategija koštala je 10.000 nečijih plaća, ove 142 stranice tople vode. Za što? Za kompilaciju općih mjesta. Ja moram našem predsjedniku vlade Plenkoviću odati priznanje na hrabrosti, iako bi bolja možda riječ bila bezobraštini. Priznajem, ja ne bih imao hrabrosti izaći pred narodne zastupnike i hrvatsku javnost i reći evo ovo smo mi, ovo vrijedi 32 milijuna kuna. To što nam prezentirate nekoliko ministarstava u suradnju sa Saborom i stručnom i širom javnošću moglo napraviti ili besplatno ili da budemo široke ruke, ne za jednu desetinu, već za jednu stotinu vaše navedene cijene. Dakle, ne za 32 milijuna, nego za 320 tisuća kuna moglo se i uz dnevnice i okrugle stolove i recenzente napraviti isto, ako ne i puno bolje. Podsjetit ću da je ovu strategiju začela ministrica Žalac, a porodio je premijer Plenković. Priča je počela 2017. godine. Šteta što je niste nakitili odgovarajućim slikama, pa ste ovu priču o otklanjanju svih institucionalnih slabosti, citiram sad, institucije države će se organizirati, njima će se upravljati na način koji će pridonijeti kvaliteti i stabilnosti politika i koji će biti učinkovit, predvidljiv i pravedan za funkcioniranje gospodarstva. Šteta što ovdje niste stavili, recimo, sliku gospođe Rimac. Gospodina Tušeka ste mogli staviti uz dio o javnoj upravi, a sliku gospodina Žinića uz, citiram, učinkovito upravljanje državnom imovinom. Istovremeno u ovom kanisteru tople vode fale glavni problemi. Temeljni problem Hrvatske kad govorimo o neizvjesnostima koje nose buduće godine što se Hrvatska nalazi unutar okvira kojim upravljaju pa našim sudbinama u tom čamcu nedorasli nesposobni ljudi. Govorimo o Europskoj uniji koja se raspada uvijek kad se javi problem. Od gospodarske krize od Grčke nadalje preko migrantske krize gdje se raspao Schengen gdje mi žudimo kao ući, do sadašnjeg stanja sa cjepljivim. Kako to da je Ujedinjeno Kraljevstvo uspjelo cijepiti 10% stanovništva, Evropska unija manje od 2%? Je li sada možda premijeru jasno zašto je narod Velike Britanije glasao za izlazak iz Evropske unije? Zašto toga nema u strategiji? Kako ćemo u tom klimavom okviru Evropske unije biti otporni i niskougljični? Strategija pravovjerno slijedi priču o klimatskim promjenama, iako je naš doprinos u emisiji stakleničkih plinova zanemariv, razvijeni smo. Ali se recimo ne spominje hoće li se do 2030. primjerice riješiti eko bombe na Marišćini ili što će biti s Piškornicom ili s Jakuševcem koji nam je tu blizu.
Ajde to nam obećajte do 2030. da će se riješiti. Pustite klimatske promjene, premali smo mi da mi tu igramo neku bitnu ulogu. Ili umjesto da se gone ta održiva mobilnost, neka kažu kad će se završiti ceste do Siska, do Koprivnice, do Bjelovara ili od Sesveta prema Dugom Selu vozimo se cestom iz 1938. O tome treba govoriti. Isteklo je vrijeme. Poštovani gospodine potpredsjedniče, poštovana ministrice sa suradnikom, cijenjene kolegice i kolege, evo već je puno sati, siguran sam da ćemo danas ostati jako dugo u ovoj sabornici, čekaju nas još dvije točke dnevnog reda, a ovdje smo, koji sam ja, 25. kažu da ima 77 prijavljenih rasprava pojedinačnih na ovu temu, što znači da je veliki interes. O tome sam govorio u jednoj svojoj replici prije nekog vremena, upravo danas, jer nisu uključeni svi oni čimbenici, bitni čimbenici koji bi trebali biti uključeni kad je u pitanju ovako važan dokument i mi bi trebali ovo donijeti konsenzusom. To je nacionalna strategija naše države, hrvatske države. To je nacionalna strategija koja osigurava budućnost sviju nas i naše djece. To je ono čemu mi trebamo težiti kada je u pitanju ovakav dokument. Međutim, to se nije dogodilo niti u raspravi, niti u pripremi i samim tim vidi se koliko smo podijeljeni i koliko u stvari ova strategija ne čini ono što bi trebala činiti, trasirati put naše zemlje u sljedećih skromnih 10 godina. Bilo bi normalno da govorimo o nekakvoj strategiji koja će nas trasirati u daleko dužem razdoblju, pa onda i s lijeva i s desna svako će činiti što može da bi realizirali ciljeve koje ćemo si postaviti. Ja ću govoriti možda mrvicu drugačije, zbog toga što dobar dio svih naših zakona i inicijativa na neki način kiksa u provedbi. Ključ svega, dame i gospodo, je u stvari izborni zakon koji je mijenjan u nekoliko navrata, a rezultat je da građani biraju liste. O tome se u ovoj strategiji ne govori i zapravo zbog tog načina glasovanja građani ne znaju tko je njihov zastupnik u Saboru. Kako skupna lista ne može odgovarati nikome, tako ni zastupnici u Saboru ne odgovaraju nikome, osim eventualno predsjedniku stranke koji ih je stavio na listu. Dakle, u temeljima našeg demokratskog sustava mi smo onemogućili ključnu odrednicu vrijednosnog sustava, a to je odgovornost. Odgovornosti nema, jer kad bi zastupnici odgovarali biračkom tijelu, onda bi morala i vlada odgovarati Saboru, onda bi ministri odgovarali vladi, onda bi u krajnjoj liniji i uprave državnih tvrtki odgovarale tamo gdje bi trebale odgovarati, a bez odgovornosti ne funkcionira ni jedan sustav, pa tako, nažalost, ni ovaj naš. Ono što želim reći, da je znakovito da su nakon Ivice Račana vođenje vlada u Hrvatskoj preuzeli ljudi iz Ministarstva vanjskih poslova. I u toj činjenici sadržane su važne implikacije. Naime, gospodarstvo nije fokus, nije bilo zadnjih 15 godina i mi imamo situaciju da aktualni premijer pravi i ovaj dokument i govori u javnosti tako kao da se vlast nikada promijeniti neće. Da pa će on garantira, mašući kao i ja sada prstom, da do te promjene neće doći. To je samo na dva načina moguće, ali neću sad s ove govornice lamentirati na tu temu. Dakle, nas vode ljudi koji su formatirani u diplomaciji i nisu nikad bili jednoga dana u realnom sektoru, niti razumiju kako funkcionira ekonomija, ekonomski sustav, jer nisu nikad nikoga zaposlili, otpustili, proizveli, prodali, naplatili, platili poreze, skupljali lovu da bi platili radnike početkom mjeseca. Stoga ne čudi da u proteklih 15 godina nismo stvorili uvjete za rast, razvoj, zapošljavanje, zadržavanje mladih ljudi, jer premijeri nisu razumjeli ili možda ih to nije jednostavno zanimalo. Veliki propust je učinjen jer je fokus stavljen svojevremeno na članstvo u EU, a ne na prilike koje to članstvo pruža. Nacionalna strategija mora vratiti povjerenje u sustav i vratiti nadu u bolju budućnost za nas i našu djecu. Povjerenje se stječe izborom ljudi, i to ljudi s kredibilitetom, a nada proizlazi iz hrabre nacionalne vizije i jasnoće oko ostvarenja takve vizije. Dodatno, za pokretanje društva iznimno je važno definirati i promovirati sustav vrijednosti. Dok god u Hrvatskoj postoji sustav vrijednosti da prijatelji i rodbina slave kad neko ode u lažnu mirovinu,
ili dobije drugu neutemeljenu državnu pogodnost, do tada mi imamo nažalost društvo koje je bolesno. A država bi i ovom nacionalnom strategijom i svim našim naporima, posebice zajedničkim u ovom Saboru, trebala postati naša i trebala bi biti vraćena narodu. Evo, ja imam toliko.